I nakon 10 godina izolacije hrvatske kulture od Europe iz razumljivih razloga, tih 10 godina u konačnici su rezultirali i krizom hrvatskog kazališta, gubitkom interesa publike, a i čak gubitkom interesa umjetnika. Činilo se u tom trenutku kada smo doista bili odvojeni od Europe i svijeta, što se kulture tiče, da je važno nas nekako vratiti u tu priču, budući da hrvatsko kazalište pamtilo tada i neke doista sjajne trenutke od 50-ih, 60-ih i 80-ih godina prošlog stoljeća. Bilo je to vrijeme kad još nismo bili ni članicom Europske unije, pa je sve bilo puno teže. Tako smo zapravo sa idejom da hrvatskim gledateljima, odnosno ponudimo prikaz onoga što je relevantno u europskom teatru i uopće bilo kakvu informaciju o europskom i svjetskom teatru s jedne strane, a s druge strane da našim kazališnim umjetnicima omogućimo da imaju neko gledalo onoga što rade i da se i sami pozicioniraju u kontekstu europskog kazališta. Od tada je prošlo 20 godina, u hrvatskom teatru se mnogo što dogodilo i usudila bi se reći da se dio toga dogodio i zahvaljujući Festivalu svjetskog kazališta koji je svakako utjecao na recentnu, na određene umjetnike, a samim tim i na recentnu sliku hrvatskog kazališta. Sa nečim začudnim, tajanstvenim, zašto se obično kaže da proizlazi iz borhesovskog nasljeđa, jer bez obzira što je kompanija stacionirana u Belgiji, njezini autori, osnivači su Argentinci. Među prvima, zapravo jedna od prvih točaka njezinog prepoznavanja u svijetu izvan Brazila, odkud dolazi, je bio upravo Festival svjetskog kazališta gdje je prikazala svoje čuvene tri sestre smještene u suvremeni Brazil. Ta predstava je možda jedna od najizvođenijih na svjetskim turnejama u zadnjem desetljeću. Ovaj put Kristijanija Tahi se bavi temom ropstva, znači duboko socijalno angažiranom pričom. Otprilike znamo iz različitih filmova ili novinskih natpisa, ali zapravo te stvari nekako prolaze ispod radara, da je u mnogim zemljama svijeta još uvijek na snazi tiho, naravno ne oficijelno, robovlasnički sistem. Znamo, pogotovo u siromašnim zemljama Južne Amerike, da se prije svega iskorištavaju djeca kao radna snaga. I u ovom slučaju Kristijanija Tahi je napravila predstavu koja govori upravo s jedne strane na dokumentarni način, znači rezultat istraživanja. To jedne stvarno raskošne plesno-dramske fikcije pripintova na kraju, tako da varnujem danas vjerojatno najpopularnijim evropskim mladim autorom. On je u samo 29 godina koliko je trenutno star objavio 6 romana, od toga ih je 5 prevedeno u Hrvatskoj, što je bila rijetkost da smo tako brzo reagirali, tako da i kod nas ima brojnu čitalačku publiku i nadam se da će se taj literarni fenomen odraziti i u posjetu kazalištu, jer će vidjeti zapravo tih 5 romana dramatiziranih u jednu jedinstvenu priču i onda se ta priča na jedan autobiografski način prikazuje na sceni. To je predstava istraživanje, ispitivanje koja će biti na pozornici HNK. Kristijanija Tahi je na sceni Travno, a u ZKM-u nastupa opet naš stari znanac, prijatelj Kristof Martaler, jedna od ključnih figura prije svega njemačkog, a onda i evropskog kazališta već od konca 90-ih do danas. On je zapravo označio onu transformaciju njemačkog kazališta, prijelaz iz razdoblja prije u razdoblje poslije baršunaste zavijese. Baršunaste zavijese samo u kazalištu.